Ako volite čistoću i urednost, a ne znam ko to ne voli, tada će vam dobro doći jedan stroj kao što je ovaj Dream T20. Lijep pozdrav svima i dobrodošli još jednom na naš YouTube kanal portala računalo.com. Danas se družimo uz ovaj uređaj koji nije uteg, nego se radi o bežičnom usisavaču nove generacije iz kompanije Dream dolazi, a radi se o modelu T20. Vrlo je zanimljiv, praktičan i multifunkcijski, zaista odlično odrađuje svoj posao, a osim ovoga tu što vidite dolazi još sa hrpom drugih dijelova. U stvari ovo su već 2-3 dijela različita jer on se vrlo lako rastavlja. Evo, dakle, ovo je glavni dio, ovo je ovaj dio produžetak koji mu daje potpunu dužinu, no međutim vi možete spajati direktno ove dijelove, a kada spominjem već dijelove ima ih više. Dakle, ovo je ova produžna cijev, zatim imate ovaj glavni dio sa elektromotorom i sa ovim glavnim pogonom s kojim čistite više različitih podova. Dakle, bez obzira da li se radi o laminatu, parketu, tepihu i tako dalje, čak postoji funkcija automatskog prepoznavanja i on automatski može i ubrzati i efikasnije čistiti traženu površinu. Dakle, ovo su dva dijela, imamo ih još. Dakle, ovo je dodatak za čišćenje recimo peterosjeda, zatim fotelja i takvih dijelova, vrlo je praktičan i naravno evo recimo vi možete napraviti mali stroj zajedno s time i evo ga, dobivate to i samo stisnite ovu tipku ovdje i čujete opa, radi odmah, odličan je, vrlo praktičan. Dobro, dakle to smo spomenuli. Zatim imate ovaj jedan fleksibilni nastavak, rastezljivi, recimo ovo je dobro kada idete zavlačiti se u neke kutove i tako dalje, a u kombinaciji s ovim dijelom, dakle koji može čistiti uske dijelove, meni ovo odmah pada na pamet za čišćenje automobila. Dakle, spojim ovako, spojim, dakle gdje si, rupica je ovdje, odnosno ovako, treba se malo naviknuti i evo ga stroj odličan za čišćenje automobila. Dakle, to su dva dijela također koji dolaze u kompletu. A onda imate jedan univerzalni dio ovakav, dakle četkica. Možete s ovim recimo čistiti i tipkovnicu na vašem računalu. Dakle, ova četkica to sve fino iščisti i onda se samo uvuče unutra i super je stvačica, vrlo korisno. I što još imamo tu, naravno, punjač za punjenje baterije, spajate ga standardno, dakle ovo je i evropski punjač s obzirom da postoje različiti modeli i ovo dolazi uz ovo, a ovo vam je nastavak koji stavljate i spajate na zid, dakle možete postaviti na zid, ovo su šarafići s kojima to zašarafite u ovom i ovom dijelu i to je to, na taj način možete odlagati ovaj stroj. Opa, sad sam ga upalio, ali evo, dakle, ovako to izgleda. Dakle, kada ga stavite na zid, samo ga izvučete, hop, hop, i to je to. Vrlo je praktičan, a ovi dodaci ovdje, dakle, ove tu rupice su za stavljanje ovih dodataka, ovakvih recimo, jel? Tako da možete to također imati na zidu. Vrlo praktičan stroj i naravno uz to sve dolazi ona obavezna papirologija koja je standardni i sastavni dio ovakvih paketa. Od nekih tehnikalija, dakle uz sve ovo što smo tu nabrojili, spomenut ćemo kako ovaj elektromotor, on radi, ima moć usisavanja 25.000 paskala, zatim radi se o elektromotoru od 450 W i okretni moment, vjerovali ili ne, 125.000 okretaja u minuti. To je zaista ogromno. To mi podsjeća čak na Formulu 1, znam da one imaju negdje oko 10-12.000 tu negdje, tako da je vrlo zanimljiv. Ovdje je spremnik za prljavštinu i samo trebate stisnuti ovu tipku ovdje i on se otvara i prljavštinu bacate, naravno nećete puhati u nju, nego ćete izbaciti u nekakav spremnik za prljavštinu i to je to. Na samom uređaju s ove strane tu se nalazi, on se sam pali, dakle s ovom tipkom možete ga odmah upaliti, ima tipku za kontinuirani rad, znači kad stisnete tipku, stisnete ovu tipku, onda on kontinuirano radi. Evo, dakle tako.
Evo ga, to je to, continuous rad, evo ga, ne držim više tipku, a kad je isključim, onda se isključi ona. Dakle, ovo je ekran koji je u boji na kojem prikazuje se u realnom vremenu kako radi. Ima 3 načina rada, onaj osnovni, zatim standardni automatski prepoznavanje podova i onaj brzi, a o tome ovisi koliko će baterija trajati, od 70, 30 ili 8 minuta za onaj ekstremni, brzi, dubinski ono čišćenje i tako da. Dakle, sve to imate ovdje na ekranu. Baterija je inače od 3000 mAh, puni se od 3,5 do 4 sata. Ona se nalazi u ovdje donjem dijelu, dakle, i evo ga, dakle, možete ju i izvaditi. Dakle, evo sad sam izvadio bateriju, ona se može puniti samostalno ili na samom stroju, kako god želite, kako vam god odgovara. U svakom slučaju vrlo je praktičan. Ono što je isto važno naglasiti, a to je kad recimo radite, ja sad ću ovako pokazati, vama ruka ovako stoji dok radite, što znači da je prirodni položaj i nemate onaj napor da imate iskrenutu ruku na nekakav drugi način kako bi se više umarali. Inače je težak 1,67 kg, dakle, ovaj dio, i mislim da je po toj težini mogu se čak i djeca igrati s njim, odnosno čistiti, naravno, ako to žele, odnosno ako roditelji to narede. U svakom slučaju, radi se o vrlo modernom, moćnom bežičnom usisavaču, praktičnom, spremnom za čišćenje svih podova, odnosno svih površina koje vi i onako ne volite. Ja ih isto baš ne volim, ali sa ovim strojem nekako mi je zanimljivo i to mi je, djeluje vrlo ovako praktično, jednostavno i nije onako, zabavlja me, jer imam osjećaj kao da igram nekakvu video igru ili tako nešto. Još jedna vrlo važna karakteristika ovog stroja je jednostavno održavanje, uz samo jednostavno korištenje. Dakle, samo održavanje je skroz jednostavno, dakle, ovaj dio se tu rastavlja, ovi svi dijelovi, filteri, oni se mogu izvaditi i možete ih jednostavno oprati u toploj vodi, osušite ih, vratite nazad i to je sve. Dakle, više nema održavanja, a ako to i zaboravite, na ovom ekranu će vam pisati kada vam se napunila ova posuda ili ako je filter jako zaprljan pa ne propušta zrak kroz njega i tako dalje. U svakom slučaju, stroj je odličan. Ako redovito pratite naš portal, znate da smo testirali dosta različitih bežičnih usisavača, robota, čistača i tako dalje, a ovaj mi je definitivno jedan od ponajboljih i čistit će naš ured. Zato smo ga i nabavili, a evo, iskoristili smo priliku da vam i kažemo, ispričamo nešto više o ovom stroju koji je zaista jednostavan za korištenje, multifunkcijski, praktičan i ono što mi je jedino preostalo još spomenuti o njemu, a to je cijena. 288 eura, kupili smo ga i nabavili iz Njemačke, odnosno došao nam je za nekoliko dana iz popularnog Geek Maxi web shopa, gdje znamo poprilično često kupovati i nabavljati neke ovako zanimljive strojeve koji nam olakšavaju i uljepšavaju svakodnevni život, a ovaj će nam to definitivno napraviti. Dakle, nakon ovog videa ja idem malo počistiti, pospremati, a vi ste vidjeli kako on radi, zaista radi odlično i moram reći da je ovo nešto što bi svatko poželio u kući, jer će vam pojednostaviti i olakšati rad i čišćenje i onih teže dostupnih dijelova, kutova i tako dalje i tako dalje. Znate već kako to ide, kako čišćenje nije baš ugodan posao, a sa ovim strojom, dakle Dream T20 modelom, to će biti puno jednostavnije. Eto, lajkajte ovaj video, komentirajte, pitajte ako vas još nešto zanima i naravno pretplatite se na naš YouTube kanal, podržite naš rad, da vidite i sami da ovih dana testiramo jako puno različitih zanimljivih uređaja za koje mislimo da će vam dobro doći u vašem svakodnevnom životu. Eto, toliko, lijep pozdrav od moje malenkosti Božidara Komarića i ovog jako moćnog stroja Dream T20. Vidimo se uskoro u novoj video recenziji, nekom savjetu, triku, dnevnoj dozi tehnologije, live-u ili sasvim nečem desetom. Lijep pozdrav!